Stigli smo, evo ga, današnji cilj, krećemo ovde iznad mjesta Topličica, pokraj Mađareva. Idemo do Grebengrada, to vam je stari grad, Grebengrad, te nakon toga idemo do vrha Veliki Lubenjak, već smo tamo i bili. Imate u Hrvatskoj planinarskoj obilaznici svi hrvatski vrhovi, moj serijal, možete vidjeti gdje smo već išli do Velikog Lubenjaka. To je jedan od vrhova Hrvatske planinarske obilaznice. I nakon toga ćemo se spustiti iznad Mađareva do Zavjetnog križa, to još nismo vidjeli. I onda se vraćamo pokraj planinarskog doma Grebengrad, ovdje gdje smo se parkirali opet dolje. Evo da vidite gdje smo se parkirali. Tu se nalazi Grebengradska medna hiža. Evo ga. I sad ćemo pokrenuti rutu, komut kao i uvijek, i onda krećemo s usponom. Ruta, evo ga, vidite Topličica, planinarska kuća Grebengrad, Grebengrad stari grad, Veliki Lubenjak i nakon toga Zavjetni križ, ovdje prema Mađarevu. Evo pokrećemo, navigation. Evo ga, crvena točka, vidite od tud krećemo, pa idemo. Polako se penjemo. Ovdje dolazimo do najvećeg uspona. Tu sad možda čak i vidite, idemo kao u S. Desno pa lijevo pa gore. Evo, sve smo bliže. Sada ćemo prvi put vidjeti stari grad Grebengrad. Znači kad idete do vrha, ovo tu je mjesto s kojeg prvi put imamo pogled na stari grad Grebengrad. Nadam se da vidite kako izgleda stari grad Grebengrad. Imamo dodani krov i ostale zidine se obnavljaju i uskoro ćemo doći do gore. Stigli smo odavdje. Ovdje dolje. I sad idemo prema starom gradu Grebengradu, ovuda gore. Prvo ćemo stići do planinarskog doma, a onda do starog grada. I onda dalje nastavljamo do Velikog Lubenjaka pa do Zavjetnog križa. Znači to nam je ruta. Prilazimo planinarskom domu Grebengrad. Ovdje je tabla na ulazu. Sad ću vam pokazati šta piše na tabli. Tu je opis grada utvrde Grebengrad. Možete pauzirati video pa pročitati. Evo ga, ako se vidi, nadam se da se vidi. Piše od katu 12. stoljeća. Iznad izvora rijeke Lonje. Novi Marof. Vidite, sve vam piše. Evo ga. Grebengrad, planinarsko društvo. Planinarski dom. I sad nastavljamo ovdje gore do samog planinarskog doma. Tu smo, evo ga, ispred planinarskog doma. Ovdje vidite malo baru, malo gdje voda dolazi. Vidite, nije baš plastika. Ljudi bacaju, to baš nije lijepo, trebalo bi to uzeti sa sobom ako donesete plastičnu bocu, čašu i tako. Ovdje je kuća. Ovdje je stara kuća, vidite krov se nažalost srušio. Propast će skroz. Trebalo bi to popraviti. A ovim putem smo stigli. Tim dolje putem. Vidite, još ima i snijega ovdje. Imamo i mali pogled i tako. Idemo sad ovdje gore do ulaza. Da vidite detalje, da možete pročitati. Nije vam isto, ne znam, vidjet ćemo da li je ovo planinarska kuća ili planinarski dom.
Uglavnom nije vam isto. Mislim da planinarski dom radi uvijek za vikende, možete jesti unutra i tako nešto. Dok planinarska kuća ne radi, možete prespavati, ali treba kontaktirati domara i tako nešto. Znači, planinarski dom je u biti jedna viša razina gdje redovno radi i tako, dok planinarska kuća, ona je više samo kao kuća, a rijetko se otvara. Evo, ovo vam je ulaz. Vidite, planinarska kuća Grebengrad, 490 metara, HPD Grebengrad, Novi Marof. Kontrolna točka Zagorska planinarska obilaznica. Temperatura oko 10 stupnjeva. Evo ovdje, za 1. maj obavezno dođite, tu vam je sve puno. Ima ljudi, ima zabava, sve. Piknik se može napraviti, roštilj, ima pića, ja mislim i tako. Popularna destinacija za 1. maj. I sad nastavljamo dalje prema nogometno igralište, ako ste ekipa. I sad nastavljamo dalje prema starom gradu Grebengradu i onda ćemo dalje. Evo ga, pa vidimo se kod starog grada Grebengrada. Idemo ovdje desno, vidite, pokraj ove žute kućice. Lubenjak, stari grad, vidite i natpis na kući. Piše 10 minuta stari grad, 25 veliki Lubenjak. Ulazimo u stari grad Grebengrad. Evo vidite, ispred Grebengrada se nalazimo. Zidine se obnavljaju. Sad ćete vidjeti ulaz. Znači, idemo preko ovog jarka i onda ovdje gore. I onda ćete vidjeti pogled, koliko se vidi i kako izgledaju unutrašnju starog grada Grebengrada. Izgleda nešto bolje nego prije, budući da se obnavlja. Imamo i krov, imamo sve. Evo, vidite ovdje na ulazu kako to izgleda. Grad je napravljen na velikoj stijeni, vidite koliki je kamen ovdje. Gdje je i natpis utvrda Grebengrad. I iznad su zidine. Iako ima i ovaj vanjski zid. Ovo je taj unutrašnji zid. A tu imamo i vanjski zid. Malo ispod ove klisure. Tu smo i ušli. I ovdje sad ulazimo pokraj drugog zida u unutrašnjost. Radnici imaju mjesto gdje jedu. Ovo najlonom pokriveno. Kupice i tako. A sad ćemo vidjeti pogled na stari grad Grebengrad. Evo, ovo je sređeno. Krov je postavljen, drvena građa. Sad neće više zidovi tako propadati. I još se obnavlja ovaj lijevi dio zidina. Pa sad idemo gore. Gore ima jedno mjesto s kojeg se vidi pogled i uređeno je za, pa nešto kao terasa gdje možete doći drveno. Vidjet ćete, evo sad idemo ovdje gore. Thank you.
Ovdje je ta terasa. Ćemo vidjeti pogled. Ovuda ulazim. Preko ovih stepenica. Tu su sačuvani neki kameni ili nešto. Evo jedan pogled. Ovdje su zidine. Tamo u daljini možda vidite malo bijelo. To je penjalište. U podrutama iznad Bugarske. Znači po kolec penjalište. Evo nam još zidova. I ovdje imamo pogled. To je znači ta terasa o kojoj sam vam pričao. Evo imamo pogled na jug, jugoistok. Vidimo Medvednicu kroz šumu, malo ovo u desno, kroz stablo. Vidite kakvi su oblaci. Malo nam je sunčano, malo ni isprekidani oblaci. Sad, ovih ljestava prije nije bilo. Tako da nismo mogli tu gore, ali sad se izgleda može. Pa da vidimo kakvi je pogled ovdje sa zidina. Popeli smo se ovdje gore, pa sad da vidite kako to izgleda. Prije nije bilo ovih ljestava, tako da i ja sam sad prvi put ovdje na ovim zidinama Grevengrada. Ali evo vidite iza mene, imamo jako lijep pogled. I zidine su obnovljene, sve po njima prehtan gore. Pa sad da vidimo panoramu, znači napravit ćemo jedan cijeli krug. Ovdje još vidimo prednji dio Grebengrada, starog grada. Samo jedan ovaj zid stoji. Dolje niže ima još malo još, ali gotovo zaraslo je drveće, nema baš nešto. Da idemo pogledati. I sad se vraćamo. Sad napuštamo Grebengrad i idemo prema Velikom Lubenjaku. To je to. Vidjeli ste iz svih kuteva, mislim da sam vam sve pokazao, kako izgleda Grebengrad. Pa sad idemo vidjeti vrh Veliki Lubenjak i pogled s uspona do vrha. Na samom vrhu je drveće pa nema pogleda. Ali prije toga ima pogled.
Stigli smo ispod velikog lubenjaka. Evo ovdje gore se nalazi vrh. I ovdje ispod vrha imamo pogled. Sad ćete vidjeti, predivno. Evo ga. Fenomenalni pogled na Varaždin. Evo dolje vidite Varaždin. Ona zelena zgrada, dimnjak. Vidi se ko da smo tamo. Desno vidimo Dravu i akumulacijsko jezero, ili kako se to već zove. Ovo plavkasto. U daljini su vrhovi, ne znam ni sam gdje. Mađarskoj ili Slovačkoj ili gdje već. Vide se isto jako lijepo. Osunčani su. Ovaj desno vrh što vidite, to vam je Čevo. Ovo ispred nas. To je Čevo. Ovuda smo stigli. Vidite. Tu dolje. I tamo u šumu ćemo ići prema Zavjetnom križu. A ovo je južna strana, prema Medvednici. Nešto slično smo vidjeli s starog grada Grebengrada. To je južna strana. Ovdje gore je vrh. Tu ćemo sad gore do vrha. Taj vrh možete vidjeti posjet u tom vrhu i u serijalu Svi hrvatski vrhovi, tu na mojem YouTube kanalu. Ovdje se nalazi križ ispod vrha, ali to nije onaj veliki zavjetni kojeg ćemo posjetiti sad iznad Mađareva. Evo, još jednom prema Varaždinu pogled. Visi babe na prilazu velikom lubenjaku. A i na vrhu, evo ga. Sad smo na vrhu, to vam je veliki lubenjak. Uspon tu do samog vrha je dosta strm, ali kratak. Veoma kratak. Evo, tu je i oznaka. Tu se nalazi žig. Tu se žig nalazi, veliki lubenjak. Žig nećemo uzimati, već smo uzeli prije. A to vam je vrh, kao što sam rekao, u šumi. Nema pogleda. Sad još čak nešto se vidi kroz drveće, ali inače nema pogleda. Evo jedan krug. Ne bi ni išao do ovog vrha, ali budući da je usput, samo zato ćemo ga posjetiti. To. Tu dolje se vidi livada s koje smo stigli ovim putem. I sad se spustimo i onda idemo prema Zavjetnom križu iznad Mađareva. A ima dosta. Udaljenost ima dosta i ako se spuštamo sad, u povratku ćemo se penjati, tako da povratak je nešto teži. Od Zavjetnog križa prema Grebengradu. Spuštamo se s velikog lubenjaka, opet preko ove padine ispod križa i na kojoj je križ. Tu se spuštamo. I dolje u šumu idemo prema Zavjetnom križu iznad Mađareva. Ovo je samo ovako drveni koji označava da je tu lubenjak. Vidite pogled na jug opet. I opet da vidimo prema Varaždinu. Sad je Varaždin dolje lijevo. Ako vidite.
Baš je malo sunce kod njega. Pa osvjetljen jedan kvart. I sad idemo kroz ovu dolje šumu. Idemo samo ravno unutra prema Zavjetnom križu. Spuštamo se. Prolazimo pokraj kuće, evo ovdje malo ispod velikoga lubenjaka. Znači ovdje se nalazi kuća, a prije su tu ljudi i živjeli. Mislim da sad nema nikoga ovdje gore, ali prije se živjelo. Ovdje ispod samog vrha. I sad idemo prema Zavjetnom križu. Sada ovdje u šumu. Samo sad vidimo da idemo lijevim putem ili idemo desnim. Ovdje. Da. Evo, sad idemo tu u šumu. Prema Zavjetnom križu. Da-da-da-dam! Evo nas kod Zavjetnog križa. Vidite pogled. I sad idemo ovdje da vidite križ. I onda ću vam još pokazati pogled i rutu i to sve. Evo ovdje smo. Još će to puno ljepše se vidjeti. Evo ga, ovdje se to sve nalazi, svetište, iznad njega križ, vidite. Svi koji su iz Mađareva, iz Novog Marofa, Remetinca, oni cijelo vrijeme gledaju ovaj križ, njima je to jako poznato. Evo ga, ovdje se spuštamo da još ljepše vidimo i pogled i križ. Noću je križ osvjetljen. Evo ga. Vidite, Ljubešćica. Kamenolom. A ovdje dolje je naselje. Vidite gdje se nalazi bolnica u Novom Marofu. Gdje su ova zimzeleno drveće na sredini. Tamo je pogled prema Varaždinskim Toplicama. Ne znam kako je na kameri, ali ovako uživo je savršeni pogled. Evo da vidimo još ovako križ. Ispod. Vidite. I sad ćemo se sjesti, još ću vam pokazati rutu i onda se vraćamo. Evo, uživajte u panorami. Ruta, ne znam koliko će se vidjeti, sunce nam je baš dosta, ali evo da vidite, možda nešto vidite. Znači tu smo kod Zavjetnog križa. Vi dolje iz Mađareva sigurno stalno dolazite ovdje, iz Novog Marofa. Nadam se da se vidi. Sad nas čeka povratak do Grebengrada. Tako. Još ću vam pokazati jednu panoramu, pa se vraćamo. Thank you.
zavjetni križ. Za nas. I sad se ovdje gore, evo sad ću vam pokazati točno. Ovo da tu se vraćamo. Evo, vidite. Gore uzbrdo, početak je jako strmi. Kad dolazite od Grebengrada, onda vam je spust jako veliki. Sad početak je jako strm. I onda dalje ide jedan, pa recimo tako, ravni dio. Vraćamo se pokraj ovih kuća, tu u šumi. To jest, mislim da je to jedna kuća. Jedno domaćinstvo bilo, sad je naravno napušteno. I sljedeći cilj, planinarska kuća, Grebengrad. I onda automobil i gotovi smo. Vraćamo se pokraj planinarske kuće, Grebengrad. Tu je nogometno igralište, ono što sam vam od dolje pokazao. Sad dolazimo ovom stazom iznad planinarske kuće, a do starog grada Grebengrada smo išli ovdje desno. Pokraj ove žute kuće. Evo vidite planinarsku kuću. A do Grebengrada smo išli ovom tu. I do Lubenjaka, ovom tu. Desnom stazom pokraj ove žute kuće. I sad se dalje nastavljamo spuštati ovim putem, velikim, širokim, dolje do automobila. I to je to, zadnje odredište, automobil. Spuštamo se, to je to. I evo nas, stigli smo. Vidite, od tud smo i krenuli. Evo, još je jedan auto stigao. Još planinar. Vidite, Grebengradska medna hiža. Ovud smo išli gore. Evo, pa sad da vidimo i zaustavimo rutu. I to je to za danas. Ovako. Koliko će se vidjeti. Obično nam sunce smeta. Evo ga, vidite da smo na istom mjestu s kojeg smo krenuli. Stop. Finish and save. Evo, zavjetni križ, to pličica. Vrijeme hoda 1 sat 35 minuta, 8,76 km, 5,5 km na sat. Uspon 340 metara, spuštanje 320 metara. Vidite profil uspona. Zavjetni križ i povratak do Pličice. To je to. Ako vam je video bio koristan i dobar, kliknite like, pretplatite se. Pogledajte moju playlistu Svi hrvatski vrhovi, gdje ja posjećujem sve hrvatske vrhove iz planinarske obilaznice, i vidimo se na sljedećem izletu. Pozdrav!